Svečanim euharistijskim slavljem u crkvi Svetog Vinka Paulskog u središtu Sarajeva 27. septembra 2016. godine sestre milosrdnice Svetog Vinka Paulskog svečano su proslavile svoj patron i patron svoje samostanske crkve. Euharistiju je uz suslavlje 12 svećenika predstavio provincijal Franjevačke provincije Bosne Srebrene fra Jozo Marinčić. Na misi su sudjelovale brojne sestre milosrdnice predvođene provincijalnom glavaricom sestrom Julijanom Djaković, sestre drugih kongregacija te brojni vjernici. U svojoj propovjedi provincijal Bosne Srebrene fra Jozo Marinčić sudionicima euharistijskog slavlja govorio je o Svetom Vinku Paulskom i duhovnom bogatstvu sveca koje se temeljilo na evanđelju. Vinkov je život bio plodan. Ako bi i nestale njegove ustanove koje je osnovao, ostao bi on, Vinko Paulski, neiscrpivi izvor duhovnog bogatstva o kojemu André Froissart kaže, njegov je život bio evanđelje, ili Vinko ostaje vođa na putu ostvarenja ljubavi prema Bogu i prema čovjeku. A srž Vinkove ljubavi prema bližnjimu je u tome što je bijednima i nesretnima vratio ljudsko dostojanstvo i pokazao da se ljubav ne može dijeliti od poštovanja. Vodilo ga je bezgranično povjerenje u Božje vodstvo i Božju providnost i nisu ga zbunile ni brige, ni udarci, koji je bilo veoma mnogo. Sve je prihvaćao u istinskoj poniznosti, govorio je svojim sestrama, vi nastavljate djelo Isusa Krista i dužne ste postati mu slične. I danas pred nama svima su veliki izazovi. Kao što su bili pred Svetim Vinkom, današnji se čovjek urušio u svojim vrijednostima, odgaja se bez Boga, odgaja se u praznini srca, a iz te praznine nastaju, izviru mnoga zla. Širi se kultura praznine, kultura besmisla, besciljnosti, dezorijentiranosti u današnjem vremenu. Danas, 356 godina nakon smrti ovoga sveca, hiljade muškaraca i žena diljem svijeta, redovnici i redovnice te laici, nastavljaju koračati njegovim stopama šireći djelo koje je on započeo, posebno na karitativnom i socijalnom području, podsjetila je provincijalna glavarica sestra Djaković. Sveti Vinko je bio u svoje vrijeme jedan humanitarac, znači i čovjek koji je osjetio potrebu čovjeka koji je bio u bijedi, u nestašici, u neimaštini, koji je bio na margini života. On je to nama ostavio jednostavno u amanet, kako bi rekla našim riječnikom, znači osnovao je Družbu sestara kćeri kršćanske ljubavi. Od njih stvorilo se jedna velika obitelj, vinkovska obitelj, koja u svijetu, ja točno sad ovaj čas ne mogu znati koliko broji članova, jer obitelj Svetog Vinka čine svećenici lazaristi, koji su kao misionari, sestre kćeri kršćanske ljubavi, sestre milosrdnice, ima nekoliko bratovština i udruga Svetog Vinka, konferencije starijih i mladih, Vinkovska Marijanska obitelj, sestra od čudotvorne medaljice, svi se mi nadahnjujemo na pravilu i duhu Svetog Vinka.
Evo, on želi da mi nastavimo to njegovo djelo. On je u crkvi kao najveći karitativni čovjek kojemu je evo Bog dao tu karizmu da čini dobro drugima. Nama je to ostavio da činimo to i mi to činimo u svojim granicama onako kako nam je moguće u današnje vrijeme. U veliku vinkovsku obitelj ubraja se i provincija Majke Divne koja djeluje u okvirima granica Bosne i Hercegovine. Brojno stanje sestara danas je 65 u nekoliko zajednica. Naša provincija Sestara Milosrdnica u Sarajevu osnovana je 1974. godine. Brojimo 65 sestara, raspoređene smo u 12 kuća u Bosni i Hercegovini, imamo jednu kuću u Austriji. Znači, sestre se bave uglavnom, rade sa starcima, rade u bolnicama, u staračkim domovima, imamo nekoliko staračkih domova, u dječjim vrtićima, u školama, po župama. To je naša jednostavno karizma koju nam je Sveti Vinko ostavio i povjerio i dao u zadatak. Što se tiče Sarajeva, djelujemo u tri zajednice, imamo kuću u Abdićevoj, kuću na Stupu i ovdje kuću u Titovoj ulici, u kojoj je i sama crkva Svetog Vinka. I ovogodišnju svetkovinu sestre Milosrdnice u Sarajevu dočekuju sa razočarenjem što im nadležni nisu vratili imovinu koja se nalazi pored njihove crkve u središtu Sarajeva. Nama je žao i vrlo teško se borimo s tim stvarima. To je 49. mislim ili 50. nacionalizirano i imamo velikih problema o povratku naše imovine, kako cijele zgrade, tako parkinga i evo ovog našeg prostora. Jedino nam crkva nije bila oduzeta u to doba. I ove godine za svetkovinu Svetog Vinka Paulskog sestre su se pripremale devetnicom te trodnevnicom u crkvi Svetog Vinka u Sarajevu. Mi se svake godine spremamo za proslavu Svetog Vinka devetnicom, to znači 9 dana imamo određene molitve koje molimo i trodnevnicom, obično to bude sveta misa, prije toga krunica i litanije Svetom Vinku. I to činimo svake godine, evo, u posljednjih 145 godina od kad postojimo u Sarajevu. Nakon svete mise, druženje je nastavljeno u sestarskoj blagovaonici.